gosti, dobrodošli u Muzej Vučedolske kulture, ponovno na jednu zanimljivu i lijepu izložbu. Krasno je biti u društvu i otvoriti izložbu uz ovakve arhaične, a još ipak i tradicionalne zvuke, instrumenta koji je zasigurno na ovim prostorima, vjerujemo, i tisućljećima. Zahvaljujem Tomislavu Vaji na lijepome uvodu, zahvaljujem svima vama na dolasku i posebno zahvaljujem mojim suradnicima, odnosno autorima današnje izložbe, magistri arheologije Petri Nikolić, kućnici Muzeja Vučedolske kulture i našem pravniku, višem suradniku za pravna pitanja u Muzeju Vučedolske kulture, koji danas nije u tome svojstvu, nego u svojstvu ljubitelja i prezentera baranjske baštine. O ideji kako je došlo do ove izložbe sami će vam malo reći. Ja ću se zahvaliti našim suradničkim institucijama, Gradskom muzeju Vukovar, Muzeju Slavonije iz Osijeka i Arheološkom muzeju u Zagrebu, ali isto tako i također čuvarima baštine, gospodinu Bobanu Đuriću i gospodinu Davidu Peharu, koji su jedan čitav spektar nošnji koji ćete danas moći vidjeti ovdje nama posudili. Zahvaljujem se i svima onima koji će danas sudjelovati u ovoj izložbi, dakle našim modelima koje ćete uskoro vidjeti u redi, i fotoartu jer je nekako vizualizirao sa svojim suradnicima ovu lijepu izložbu. Pozdravljam sve uvažene goste iz grada Vukovara, iz županije Vukovarsko-srijemske, koja je u Ministarstvu kulture i potpomogla realizaciju ove izložbe. I pokušajmo se sada zapravo zapitati kakvi su to magični dokumenti, kakvi su to magični tragovi koje možemo danas iščitavati sa vučedolske i sa prapovijesne neolitičke figuralne plastike, sa motiva sa vučedolske i neolitičke keramike. Jesu li oni uvijek bili samo smeđi? Jesu li imali boje kao što su ove žive baranjske boje? Na koji način su komunicirali sa svojim okolišem? I što je upravo značilo pogledati jednu Vučedolku, što nam je ona otkrivala? Je li nam ona otkrivala ono što nam otkriva svaka baranjska žena sa svojom nošnjom? Je li to svojevrsno pismo koje nam pokazuje sve o toj osobi? Njezin status, njezine godine, njezino imovinsko stanje, njezino žalovanje ili radost. Je li tako striktno bilo i društvo u vrijeme vučedolske kulture i možemo li zapravo se zagledati u današnju tradiciju i vidjeti neke daleke korijene, ne uvijek u kontinuitetu, ali uvijek iskonske u prapovijesti. U tom smislu ću se zahvaliti još jednom svima na dolasku. Pozvat ću vas da nas pratite tijekom trajanja ove izložbe gotovo do kraja ožujka, kada ćemo ugostiti izložbu iz Šibenika i propitkivati se što je zapravo X-Files. Koji su to zapravo tragovi koje možemo iščitati kroz našu seriju predavanja i radionice koje vam do tada pripremamo. Sada ću prepustiti riječ autorima izložbe, pa onda u ovom lijepom programu zahvaliti gospođi Ružici Marić, predsjednici upravnog vijeća našeg muzeja, koja će izložiti i otvoriti. Hvala lijepa ravnateljici na ovako krasnom uvodu i riječima. Ja teško nalazim riječi kojima bih sad iskazao radost što vas vidimo u ovakvom broju koji zaista nije uobičajen za otvorenje izložbi. To samo znači da smo mi dobro odabrali ovu temu danas. Ravnateljica je već rekla nekakve natuknice kako smo zapravo došli do ideje, odnosno do teme ove izložbe. Ja ću vrlo konkretno reći da se radilo zapravo o potpuno neformalnim našim razgovorima
gdje sam ja saznao potpuno nekakvu novinu da se na prapovijesnim keramičkim figuricama mogu vidjeti i vide se elementi i dijelovi odjeće. Posebice da se to da se ti dijelovi u stručnoj literaturi arheološkoj interpretiraju između ostalog kao moguće stražnje pregače ili plisirane suknje. Ja sam rekao ravnateljici i jedna i druga interpretacija postoji u Baranji na geografski iznimno malom području, šokačkim selima, i to te stražne pregače Ponjake, dakle u 5 podunavskih sela, a ove plisirane suknje u 5 podravskih sela. U Baranji se radi o predmetima koji su tkani u vune. Tkanje je također jedna vještina poznata od prapovijesti. Imamo različite arheološke nalaze koji zapravo svjedoče ili barem da naslutiti da se i to tkanje i šivanje komada pojedinih tkanja i odjeće zapravo vršilo na gotovo identičan način kao što se to radilo gotovo do naših dana i u Baranji. Ne bih duljio sada ovim uvodom, vidjet ćete sami o čemu se radi. Ovdje su panoi, dakle informativni plakati. Ako lijepo pozorno pročitate, sve će vam biti jasno, iako možda na kraju ćete se ipak zapitati što je to taj X-Files. Sada bih dao riječ svojoj kolegici i onda imamo jedno malo iznenađenje, ali evo, kolegice, izvolite. Hvala vam. Arheološki dio ove izložbe zapravo priča priču o rekonstrukciji eneolitičke odjeće. I vidjet ćete ovdje u našoj izložbi u centralnoj vitrini izložene 4 figure koje su sve pronađene ovdje na ovom lokalitetu Vučedol i koje pripadaju kulturi koja se zove badenska kultura. Možete ovdje, tamo se nalazimo u ovom prostoru, imamo jednu lentu vremena sa svim kulturama koje su pronađene na našem lokalitetu i vidjet ćete da ovdje stoji badenska kultura. Ona je isto eneolitička kultura poput vučedolske kulture, a kad budete malo prošli kroz izložbu i vidjeli i panoe i kad budete pogledali deplijane, vidjet ćete da pričamo i o rekonstrukciji vučedolske odjeće. Odjeća, budući da je od organskog materijala, zapravo rijetko kada pronalazimo na arheološkim nalazištima, posebice kad pričamo o ovako starim lokalitetima. Tako da mi najčešće svoje rekonstrukcije svodimo upravo na promatranje jednih takvih antropomorfnih keramičkih figura, upravo ovih koje sam spomenula. Cilj naš kroz ovu izložbu je zapravo bio ukazati na nekakve sličnosti koje vidimo i na našim vučedolskim i badenskim keramičkim materijalima, kao i na ovim šokačkom tradicijskom ruku. Naravno, nama nije nikako u cilju ukazivati da šokci i vučedolci imaju nekako zajedničko podrijetlo, da tu postoji nekakav kontinuitet. Mi samo želimo ukazati na sličnosti, odnosno na te nekakve motive koje ćete vidjeti, koje smo izdvojili, da je riječ o nekakvim univerzalnim motivima i da njih možemo svugdje i kroz jedan dugi vremenski period zapravo vidjeti. Ono što je centralna tema ove izložbe, to je taj X motiv, odnosno sama izložba se zove X-Files, što već nagovješta da tu imamo nekakve nepoznanice koje u prvom redu se odnose upravo na arheologiju. Tako da, ono što zapravo smo htjeli time reći, da mi često puta interpretirajući tu našu građu posežemo za različitim pristupima, pa evo tako promatrajući i tradiciju. To je nekim slučajevima moguće, zato što se neke stvari kroz drugi vremenski period nisu mijenjale, međutim nekad dođe jednostavno vrijeme učinilo svoje i nekad nekakve iste stvari su kroz vremenski period promijenile svoj kontekst. Tako da pozivam vas da pogledate izložbu, pogledajte panoe, pogledajte naše, prolistajte deplijane, da vidite što smo mi to zaključile, slobodno nas pitajte, prokomentirajte nam što vi mislite o svemu tome. I evo ja bih se na kraju zahvalila svima koji su se uključili u realizaciju ove izložbe. U prvom redu se zahvaljujem kolegici Gorani Pušić iz Gradskog muzeja Vukovar koja nam je istupila građu i kolegici Žaklin Balaj iz Arheološkog muzeja u Zagrebu. I naravno domaćoj ekipi, ravnateljici Kutinec, kolegici više kustosici Gini Šuljuk, ali i ostaloj muzejskoj ekipi. Evo, prije nego što zapravo počnemo ovaj najzanimljiviji možda dio u našu reviju, Petra je na kraju zahvala ravnateljici. Znači, ravnateljica nas je od početka
i poticala i podržavala. Možda čak malo i previše poticala, čak i na način, jel znate vi koji datum nemate više vremena, ajmo. Tako da, bez te podrške konstantne, nijedan poticaj zaista ne bi bilo ove danas realizacije ove izložbe. Ja ću sad zamoliti našeg Tomislava da počne lagano svirku i zamolio bih prvu Snašu, evo da izađe van. Evo naša Snaša, sad možemo reći da je to starija Snaša, ja sam obećao da ću reći da je to Snaša najboljim godinama, je u stanju žalovanja. Dakle, to je ovo što je ravnateljica govorila, njena nošnja je zapravo njezino pismo. Prvi pogled na nju, već na ovu bijelu krpu na glavi, govori kako se šukice žale u bjelini, radi se zapravo o stanju duboke žalosti. Ova suknja, oboja, pregača, dakle čarape, sve to govori da se radi o nekim podmrkim, iako u Baranju to podmrko ne znači nužno tamno, nego šareno, ali ko malo pozna nošnju, jasno je o čemu se radi. Ona ispod ove marame ima kapicu, ispod te kapice, dakle osnovno oglavlje udarnih žena. Ispod kapice se nalazi podložak u obliku rogova. Dakle, rogovi uvijek imaju to apotropejsko značenje. U vučedolskoj kulturi nalazimo ih također iznad ulaznih vrata, žrtvenici su u obliku rogova, dakle to je još jedna, možemo reći, poveznica. Od uvijek su imali tu magijsku svojstvo, evo vidimo, to se nosilo, dakle, do, možemo reći, 70. godina 20. stoljeća u Baranji, koliko je dugi period zapravo, evo, taj element preživio. Evo, ja se zahvaljujem našoj Snaši i molim sljedeću. Snaša nam je bila iz podravskih sela, a druga Snaša je njezin zapravo, odnosno nošnja je njezin ekvivalent iz podunavskih sela. Ona također žali u bijeloj krpi, vidimo da su i ove pregače, dakle stražnje i prednja, takozvani obojci, također dominantno bijele boje. Opet ta bijelina koja, evo, u Baranji znači žalovanje. Ona također ispod marame ima kapicu, kapice podunavskih šokice bile su drugačijeg oblika, dakle ovalnog, ali također se radi o rogovima, samo što su ovi naopako, možemo reći, okrenuti. Opet imamo taj isti motiv. Evo, hvala i našoj drugoj Snaši. Također iz podravskih sela, dakle opet imamo ovu kapicu sa, dakle, rogoliko oglavlje. Ona je nešto bolje obučena, to se vidi na prvi pogled, možemo reći zapravo za Snašu srednjih godina ili mlađu, ovo je stanje otkajavanja, odnosno prežalivanja, kako su oni rekli. Dakle, ti stupnjevi žalosti su u Baranji bili striktno određeni običajnim pravilima. Znalo se kada se kaje i koliko se kaje i za kim i kada kreće otkajavanje. Dakle, to je nekakva slabija, možemo reći, verzija ili varijanta tog žalovanja. Je u žalosti, ali dalje se ona još ne popravlja, odnosno ne nosi svečanu odjeću. Hvala lijepa našoj Snaši. Evo, dakle, ekvivalent nekakav bio bi zapravo Snaša iz podunavskih opet sela. Ima, dakle, tkanu kapicu. Ovdje smo htjeli pokazati različite zapravo modele i načine nošenja ove nošnje, pa ona vidite da ima oblečak rubine. Dakle, vidljiv je. To je, dakle, jedna starija varijanta. Donji dio je prekriven sa ovom bogatom stražnjom pregačom, dakle, ponjavkom. Ima natkani pregač. Također se radi, dakle, o stanju prežalivanja, ali evo ovdje ovako jedna zanimljivost da nema, dakle, gore nikakvu bluzu, nego ova starija varijanta vidi se lijepo ukrašena bila rubina, kako oni kažu. Hvala lijepo našoj Snaši. Ovo je, dakle, opet Snaša iz podravskih sela. Vidi se na prvi pogled zapravo da je ona i po godinama i po nošnji mlađa i da se radi o najsvečanijoj varijanti nošnje. Zanimljivo je da smo ovdje kapicu prekrili ovom koprenskom maramom. To je znak kako su se poštivala stara liturgijska pravila, dakle da je ona spremna za ulazak u crkvu. Kada su išli na misu i u gradu su se često prije, dakle, pokrivale glave, ali evo u selu to je bilo za neke svečanije mise obavezno.
ima jako bogatu suknju i obojak. Ja bih se zamolio da se još jedan put okrene oko svoje osi. Dakle, tehnika kanja zove se na crvenom, radi se zapravo jednom od najbogatijih. Ima i kožušak na gledalca, znači jedan od najsvečanijih varijanti. Evo, hvala našim. Ovo bi bila najsvečanija varijanta zapravo snaše u podunavskim selima. Kapica koja ima na glavi zove se jasprana kapica, ona povrh svega toga još ima i ovu ružicu, znači poseban jedan detalj kada se isto tako išlo na misu. Ta ružica se nije nosila nikada osim u crkvu. Ona ima potpuno zapravo crveni ovaj kaputić koji se zove kabat, dakle možemo reći da se ovo nosilo u najvećoj zimi i mogla bi, možemo to tako slobodno reći, bila spremna za ići na polnoću. Hvala lijepa. Evo prva koja nije snaša nego djevojka ili djevojka iz podravskih sela. Opet vraćamo se na ono danošnje pismo. Njezino ogledje nama govori, dakle ona je djevojka, ona nema kapicu, ali ona je djevojka koja još nije zaručena. Jer ima ovaj mali vinac, odnosno vinčić, kada se zaruči, onda dakle dobije veliki vinac. Tako da ona je spremna za odlazak u crkvu i možemo reći da je spremna za naći momka, odnosno spremna je za udaju. Hvala lijepa. Djevojka iz podunavskih sela, isto tako spremna je za odlazak u crkvu, spremna je za kolo, ali još nije zaručena. Isto tako kada se zaruči dobit će naprijed, dakle iznad čela još i krunu. Ona oko čela ima dakle, ove uvijek kose koje se zovu kudre i ukrasnu traku priko čela. To je znači zapravo da više nije ona djevojčica ili djevojkara kako su govorile, nego je sad zapravo zrela i ona je isto tako spremna za udaju. Hvala lijepa. Vučedolka. Ja vam nažalost ne mogu reći ovoliko informacija poput Darija, ko što vam rekla za svaku djevojku, ali evo što možete vidjeti na našoj Vučedolki, a to je najbitniji element ova, ili možemo reći ili nekakva pregača ili nekakva plisirana suknja, što mi ne znamo sa sigurnošću, ali kako smo vidjeli kod ovih baranjki da imaju ili stražnje pregače ili vunene suknje, moguće je da i ta naša Vučedolka isto tako imala jednu vunenu suknju koja je bila plisirana. Ono što mi nismo, što ne možemo zapravo vidjeti na tim našim keramičkim modelima, kakva je bila odjeća ispod, ali budući da 12. mjesec nije baš toliko toplo, vjerojatno je da jesu imali nešto ispod nekakve košulje ili nekakve lagane lanene suknje. Ovo je naravno idejna rekonstrukcija, isto tako možete vidjeti u stalnom postavu našem u sobi koja govori upravo o odjeći. Evo, govoreći o Muzeju vučedolske kulture, ne mogu se ne prisjetiti vremena prije 40 godina kada smo profesor Razdurman i ja obilazili ustanove i različite mogućnosti, dobro stojeće financijske ustanove kako bi tražili sredstva za početak istraživanja na Vučedolu. U tom smislu smo čak i organizirali dolazak tih direktora, kako su svi bili direktori, nije bilo ravnatelja, na sam lokalitet Vučedol, gdje smo im na tom prostoru pokušali objasniti što se tu ispod te zemlje nalazi, da se tu nalazi kuće, da se nalazi jame, da se nalazi cijelo naselje i kako smo onako inače i on i ja željeli to što vjernije prikazati. Pokazivali smo i rukama, jer kako je oblik naselja, pa tu je jedna kuća, tu je druga kuća, a oni su stajali, pokretali glave, lijevo, desno i ništa nisu vidjeli od trave ili već ogoljene zemlje. Tada, dakle, nismo mogli znati u tom trenutku da li će nam povjerovati, međutim na našu sreću jesu.
Počela su arheološka istraživanja 1984. godine i započela su zapravo čudesna otkrića koja su onda i drugima bila vidljiva, premda ne u toliko velikom sjaju, kako će se to kasnije pokazati u tumačenjima doktora Aleksandra Dujmana. Htjela sam vam reći zapravo da kroz taj čitav niz godina u interpretaciji tih skromnih nalaza, u smislu skromnih tumačenja, kako su ti nalazi izgledali, radi se dakle o bojama u zemlji, o kvaliteti zemlje, mekoći, čvrstoći, radi se o fragmentima keramike, cijelim posudama, kostima i tako dalje, sa nekim ukrasima i dakle stvarno se tada nije moglo znati da će interpretacije tih nalaza sa Vučedola dovesti do čitavih spoznaja o načinu života Vučedolaca, kako su živjeli, kako su se hranili, gdje su stanovali, pa evo i što su oblačili, i da čitav niz tih sitnih malih detalja vrlo uporno plete mrežu, ne samo kroz arheološke nalaze, nego i u interpretacijama osoba, arheologa, povjesničara, pravnika, koji su se znači bavili pitanjima života na prostoru Vučedola ili naravno na prostoru ovog šireg područja istočne Slavonije, Baranje, pa naravno uključujući i Srijem. I upravo evo kroz sve te godine dolazimo do ove večeri kada u interpretaciji narodnih nošnji i tradicijskog ruha baranjskih naših šokica mi imamo mogućnost vidjeti neke točke, neke poveznice koje nas evo vežu kroz taj prostor. A sudjelovanjem naših kolega iz Vučedolskog muzeja i njihovom suradnjom sa muzejima u našem okolišu i bar onima koji su se bavili kulturama na našem području, dakle to je Arheološki muzej, Muzej Slavonije, naš gradski muzej, znači vidimo koliko su važne te poveznice i vertikalne i horizontalne da bi naša slika o našim predsima, pa onda onima koji su živjeli daleko prije naših predaka, da bismo te slike mogli oživjeti i stvarati zapravo na neki način u onim varijantama i onim mogućnostima, reći ću evo uvjetno, realne slike života tog vremena. Ovo što smo sada vidjeli je toliko fascinantno, toliko nevjerojatno, toliko prekrasno da bogatstvo tradicijske nošnje u tom malom prostoru kroz te različite životne dobi i uloge pojedinih snaša i djevojaka zapravo govori o jednom nevjerojatnom bogatstvu, a isto tako nas potiče da i sami što više i što dublje proučavamo i ovu arheološku građu, tražeći moguća objašnjenja i poticaje da smo detaljnije shvatili njihov način života. Muzej vučedolske kulture danas je jedan od najprepoznatljivijih i najvrijednijih muzeja u prezentaciji arheološkog gradiva sa nizom međunarodnih i domaćih nagrada i sa nizom aktivnosti koje nas evo sve više i više privlače u sve većem broju ljudi i pobuđuju interes i kod mlađih naših posjetitelja i kod nas koji smo kao veterani u ovome poslu. Zahvaljujem se i stvarno čestitam, iskrene čestitke ravnateljici na upornosti kroz ove godine da nastavi realizaciju tog projekta Arheološkog parka i Muzeja vučedolske kulture, a posebno čestitam autorima izložbe jer je to stvarno fascinantno da evo u svom zapravo životnom putu kao pravnik ima toliko razumijevanja i ljubavi za tradicijsku narodnu nošnju i našoj Petri koja evo i sa svojim radom i djelovanjem postaje isto tako i poveznica sa našim muzejima. Ono što nismo čuli sada, a što smo mi prije nekog vremena čuli na predavanju, to je da se oboje oni zapravo nalaze u sklopu obitelji, svako u svojoj i u širim obiteljima u prostoru koji i danas imaju poveznice i njeguju tradicijsku kulturu. To ćete sigurno čuti i kroz šetnju, kroz muzej. Predlažem da ih pažljivo saslušate jer i ono što je na panojima i ono što oni mogu ispričati, to je daleko šire od ovoga što smo čuli njihovom izlaganju.
Još jednom zahvaljujem stvarno srca svim izvođačima, prezenterima, naravno Livaji na ovoj prekrasnoj glazbi. Čestitke još jednom autorima i evo proglašavam ovu izložbu otvorenom.